Poštovane dame i gospodo, srdačno vas pozdravljam i drago mi je što mogu predstaviti Pfizer kao pokrovitelja ovogodišnje konferencije Intellective. Mi smo jedna od vodećih biofarmaceutskih kompanija u svijetu i u skladu sa svojom društvenom odgovornošću, držeći se najviših etičkih standarda, nastojimo biti sudionici u zaštiti intelektualnog vlasništva, smatrajući ga jednom od najvećih vrijednosti kojim raspoložemo. Naš slogan je raditi zajedno za zdraviji svijet i pritom stavljamo znatne ljudske i materijalne resurse u službu unapređenja zdravlja i dobrobiti u svakom stadiju života. Nažalost, pri tome smo suočeni s krivotvorinama farmaceutskih proizvoda, čija se globalna vrijednost procjenjuje na 75 milijardi dolara i time je obezvrijeđen rad cjelokupnog zdravstvenog sektora u svijetu. Naši napori i ulaganja u istraživanje i razvoj usmjereni su prvenstveno na dobrobit pacijenata, odnosno na prevenciju, liječenje i izlječenje bolesti koje predstavljaju prijetnju u današnjem svijetu. I ovdje imamo na umu više od 100.000 ljudi u svijetu koji su svakodnevno suočeni s krivotvorinama, koje u našem sektoru, nažalost, ne predstavljaju samo povredu prava intelektualnog vlasništva, nego mogu imati fatalne posljedice za zdravlje i život ljudi. Zbog svega navedenog, Pfizer potvrđuje svoju predanost zajedničkom radu s lokalnim, nacionalnim i nadnacionalnim vlastima i regulatornim tijelima, kako bi se radilo više u zaštiti intelektualnog kapitala i borbi protiv krivotvorina i piratstva. Zahvaljujem Američkoj gospodarskoj komori na organizaciji ovog skupa, svim sponzorima i partnerima na provedbi, a vama želim uspješan rad koji će doprinijeti poboljšanju provođenja zaštite intelektualnog vlasništva. Hvala.